Sramotni skeč troje saborskih zastupnika SDP-a ne može proći u ozbiljnoj politici, kazao je premijer Plenković. To je no go. Oni se s time mogu šaliti u svom kružoku, u nekom podrumu, uz pivu, kavu ili vinu, ali ne u ozbiljnoj politici. To im nećemo dopustiti. Opa, premijer zabranjuje koje je pobogu Plenković da dopušta ili ne dopušta zastupnicima da djeluju kako znaju i umiju, pa makar i skečerski. Hoće li Plenković hapsiti zastupnike i tako ih sprječavati u njihovim nakanama? Po kojem to zakon? Plenković se opasno zaigrao. Glumi malog Tuđmana, jer Tuđman je vikao Hrvatice i Hrvati, to im nećemo dopustiti. Kome? Stoci sitnog zuba, drugorednim Hrvatima. Ako jest nešto bilo u posljednjih nekoliko dana skeč, onda je to Plenkovićevo tumačenje mirne reintegracije ukrajinskih okupiranih područja. Ako jest nešto skeč, onda je to Plenkovićevo tumačenje da je sasvim normalno, moralno to što je klijentelistički HNS sa SDP-ove liste prebjega HDZ u HDZ-u, a nemoralno to što su Esih Glasnović i Hasanbegović glasali protiv novih ministara, jednako kao i SDP-ovci. Neznanje je ili loš humor tumačiti da krajnja, dakle, ideologizirana desnica ne smije biti opozicija deideologiziranoj vladi centra. Zapleo se Plenković i u slučaj Kostelić. S pravom je verbalno vrijeđanje Janice Kostelić nazvao divljaštom, ali potom se on sam pretvara u represivni organ. Da mi netko opravdava takvu situaciju, ne dolazi u obzir. Ne smije nitko imati drugčije mišljenje od Plenkovića. On je zakon, on je kriterij. Troje zastupnika SDP-a, Glavašević, Bauk i Grbin, nastojali su banalizirati situaciju u kojoj su se Janica Kostelić i njene suradnice osjećale ugraženo na trajektu bez muškarca. To ne dolazi u obzir, kaže Plenković. Tvrdnja da su žene bez muškaraca nezaštićene je mačomenski primitivizam. To je malo tko od Plenkovića očekivao. Problem je u nečem drugom. Problem je mnogo dublji. U Hrvatskoj mačomenski sustav potiče muškarce da nasreću na žene. Problem je u tome što sustav ne kažnjava maltretiranje žena te što društvo tolerira takav odnos. Je li Janica Kostelić bila i fizički ugrožena, njen otac kaže da nije jer da su vandali fizički nasrnuli na Janicu, kazao je gospodin Kostelić, ne bi se dobro proveli. Iako bi se Janica za razliku od Plenkovića znala sama obraniti i tu je zakazao sustav. Zašto Janica nije imala zaštitu? Zašto u takvim slučajevima vozač nije i tijelobranitelj? Na pitanje novinarke je li zbog remećenja javnog reda i mira pet dana zatvora prestruga kazna, Plenković, neduhovit kao i obično, uzvraća pitanjem. Što su im trebali dobiti? Sladole? Ako jes što sramotno, onda je Plenkovićevo sramotno podcjenjivanje žena, koje valjda ne bi smjele na brodu biti same, bez pratnje muškaraca baš bi im jako koristilo to što bi s njima bio, recimo, Andrej Plenković. Takve stavove o ženama ili o pravu na drugčije mišljenje možemo očekivati od Zdravka Mamića, ali od premijera koji glumi Europejca do sada ne. Od sada da. Zbog čega se Zlatko Hasanbegović toliko protivi inicijativi Milana Bandića da se referendumom riješi nedoumica treba li ili ne treba mijenjati ime trgu Maršala Tita. Zar građani imaju pravo odlučivati referendumom o tome je li brak zajednica jedinu muškarca i žene, ali ne mogu o imenu svoga trga? Mogli bi da je Hasanbegović siguran da će se Zagrepčani odreći Tita. A što ako se ne odreknu i zabetoniraju poziciju njemu toliko omrznutog predsjednika Jugoslavije kojeg je itekako uvažavao Franjo Tuđman. No, da ne bi bilo zabune slažem se sa hasanbegovićem imena ulica se ne donose niti se ne mijenjaju referendumima to je posao politike uz asistenciju određenih struka osim u izvanrednim situacijama i okolnostima je li bandić za referendum zato što je veliki demokrat zato što mu je stalo da zagrepčani odlučuju figu frišku bandić želi skinuti odgovornost sa svojih leđa iako je nosio Tita na Reveru, iako se u Tita zaklinjao, iako za svoju političku karijeru mora zahvaliti najprije partiji, bandice ne izjašnjava poput Mrak-Taritaš, treba li ili ne treba skinuti titovo ime sa pročelja hrvatskog narodnog kazališta. Licemjer. Svakoga dana u svakom Agrokorovom poduzeću otkrivaju se nevjerojatne financijske rupe te nakaradna zaduživanja ali Ivica Todorić i dalje uživa zaštitu vlade, policije, uskoka, dorha, a uživa će zaštito, u to ne treba sumnjati, i sudova ako do sudskih procesa uopće i dođe. Svi ti dugovi na svim tim agrokorovim tvrtkama svjedoče da je fantastično poslovanje agrokora bio tek mjehur od sapunice. Ivica Todorić je zasigurno do sada najveći obmanjivač. Ostav Bender, Hrvatske privrede, čiji je moto, ideje su moje, benzin je vaš više struku veća zaduženja od vrijednosti agrokorovih poduzeća, o tome svjedoče. Dajte i meni stotine milijardi, ali bez da odgovaram za njih i da vidite kakva ću sve čuda s tim milijardama raditi. Neće od njih naravno ostati ništa, ali ćemo se barem svi skupa malo proveseliti. Todorić vam nije priuštio veselje, već vam je ostavio samo dugove. Na kraju sve mora narod platiti.